U davnim vremenima tetovaže su bile mnogo više od estetskog ukrasa intimnog obilježja. Tako, na primjer, ženama na Balkanu su tetovaže drevnih simbola služile kao način da izraze svoje porijeklo, kao zaštita od Turaka, a prije svega kao snažna veza sa vjekovnim nasljeđem. Upravo to je tema regionalne izložbe koju Friday Jones organizuje idućeg mjeseca u Tivtu pod nazivom Marks of Protection. We're showcasing the Balkan tattoo designs of the 15th century. Prikazat ćemo tetovaže sa Balkana iz 15. vijeka, posebno iz pojedinih sela gdje su tetovirali djecu kako bi ih spasili od Turaka. By the Ottomans when they invaded the region. The people around me who are from the region were telling me about. Mnogi ljudi iz mog okruženja su mi pričali različite priče o tetovažama. Jedan Hrvat koji je radio u portu, prvi mi je ispričao da žene u pojedinim selima i dalje imaju te tetovaže. To me je jako zainteresovalo. And you know, as a tattoo artist, Alexandra, we go all over the world, we see all these designs. Putujemo širom svijeta i znamo kako izgledaju keltski simboli, japanski, polinežanski, vikinški, svi su oni popularni. Ali ovdje imate predivne koje vjekovima osmišljavate, svijet o tome nema pojma. I to je blago koje želim svima da pokažem. Izložba će biti otvorena 18. juna u Muzeju pomorskog nasljeđa. Da, tada je otvaranje, bit će zatvorena velikom VIP humanitarnom žurkom 1. jula u portu. Nadamo se da ćemo prikupiti dovoljno novca za borbu protiv trafikinga i već smo se udružili sa dvije humanitarne organizacije. Kao što sam već pomenula, simbolika tetovaža u 15. vijeku je bila da se spriječi trgovina ljudima, tako naša priča ima smisla. Poziv za umjetnike koji žele da učestvuju na izložbi je otvoren do 5. juna. Na linku tatumontenegro.com, to je jedna riječ, vidit ćete poziv za umjetnike. Besplatan je, vidit ćete na koji način da popunite formular. Moj kolega u projektu, Dražen, će također odlučivati ko će izlagati u muzeju. Dražen će odlučiti koji artwork ide u muzeju. Friday kaže da mnogo simbola ima u bogatoj balkanskoj kulturi, a oni koji se najviše provlače u tetovažama su simbol sunca i krsta. Na mene i na druge umjetnike najveći utisak je ostavio simbol sunca. On podrazumijeva prosvjetljenje, nešto što je izvor života. Često je predstavljeno kao krug sa tačkicama, a tu je i krst. I on se često nalazi u krug. I on je simbol zaštite, sunce je znak prosvjetljenja. Interesantno je i zaista super. Jednostavno divno. Želim da ih vidim svuda iduće godine. Želimo da ovo radimo jednom godišnje. Jer, prema riječima Friday, tradicija nije nestala, već se samo prilagodila vremenu.